2021. godine imali 873 predmeta u radu. Riješena su 283 predmeta, neriješeno je 590. U odnosu na 2020. godinu manje je 90 predmeta, od toga parnični 10 i ovršni 8. Najbitniji za županiji su parnični predmeti i ovršni, jer se odnose na proračun. Tijekom 2021. godine ukupna vrijednost pravomoćno završenih parničnih predmeta u kojima je županija tužena je 295.628,67 kn. Znači to su pravomoćno završeni predmeti koji mogu ići na ovrhu. Ukupno je to 19 parničnih predmeta. Od ovog iznosa uspjeli smo obraniti 147.115,75 kn. A izgubili smo 148.512,92 kn. Od izgubljenih predmeta bitna je struktura, ova dva predmeta nose skoro 142.997 kn. Jedan predmet je radni spor Slavo Šimunović 72.448, bivši djelatnik ustanove Centar za vozila, drugi predmet je 70.549 kn Ivan Pinjuh. To je policijski službenik koji je nastradao prilikom policijske intervencije, prilikom privođenja duševnog bolesnika u KBC Mostar. Pretrpio je teže tjelesne povrede, bilo je više operacija, tako da je dosta visok iznos. Ukupna vrijednost utuženih potraživanja tijekom 2021. godine, znači svi parnični predmeta što su ušli u naš ured, koji nisu normalno pravomoćni, je 3.984.926,23 kn. Sad smo ovdje na stranici 2 i 3, naveli smo sve te predmete, radi se o 38 predmeta. Od tih 38, evo do današnjeg dana, dobili smo 7 pravomoćni, evo možemo se i pohvaliti, u našu korist je svih 7, evo navešću i ja. Ukupan iznos je 754.256 kn, znači to su predmeti koji su u ovoj godini postali pravomoćni. Na brojač inaka Dalfa 110.985, Bosna Lijek Sarajevo 568.643, odvjetnik Ivan Brekalo 6.250, Zvonko Grubiši 2.378 kn, javna ustanova Centar za socijalni rad Široki Brijeg 50.000 kn, Blagica Landeka 6.000 kn i Marinko Palac 10.000 kn. Znači to je 7 predmeta koji su postali pravomoćni evo do današnjeg dana. Što se tiče ukupna vrijednost pravomoćno završenih parničnih predmeta u kojima smo mi tužili druge fizičke i pravne osobe, pravomoćnih je 15.187,42 kn. Radi se dva predmeta u svezi koncesijskih naknada. Jedan je dinar kamen 9.747 kn, projim 21.5440 kn. Također prije petak smo dobili evo isto jedan predmet što je ušlo u ovo izvješće 120.000 maraka u našu korist koncesijska naknada. Relativno malo je završeno predmeta, ukupno 19 pravomoćnih. Sada i ukupno u radu imamo znači 74 parnična predmeta, sa šta je razlog, nekad smo imali i po 200 parničnih predmeta. Vjerojatno i zbog COVID-a manje ima tužbi, također i zbog troškova postupka. Znači mi pravobraniteljstvo, odnosno županija, ima pravo na troškove i nagradu koji odvjetnici. Pa vjerojatno stranke kalkuliraju i teže se odlučuju na spor, odnosno na parnicu, ako misle da neće uspjeti. A vjerojatno je i rezultat rada svih ministarstava, tijela, uprave i zbog toga je sigurno manje predmeta. Što se tiče zakona o oduzimanju nezakonito stečene imovine i kaznenim dijelom, imamo jedan predmet, samo 16.350, on je pravomoćan. Jedan imamo veliki predmet koji je u tijeku na sudu, na Županijskom sudu u Širokom Brijegu, 3 milijuna maraka, bila je presuda prvostupenska, ali je Vrhovni sud ukinuo i vratio je na ponovni postupak. Evo mogu reći sad kad sam počeo i malo i ovu godinu, znači ukupno
kad kažem malo je predmeta, od nove godine imamo samo 6 novih tužbi. Od tih 6 mi smo 3 tužili fizičke i pravne osobe. Znači, to je, nije baš nešto veli broj, 6 ukupna parnica. Što se tiče rada pravobraniteljstva, mogu reći da smo, da se uključujemo u rad gdje fizičke osobe, odnosno nastavnici i profesori tuže škole, uključujemo se kao mješači tužbe, obično je razlika plaće ili koeficijenti i drugo. Što se tiče uknjižba nekretnina, tu nismo zadovoljni rezultatom jer jednostavno nismo stvarno uspjeli. Pokušali smo upis zemljišta, ali bez sudova ne da se ništa i dosta je složena tu situacija. Evo, imali ste nedavno odluka visokog predstavnika koji je donio zakon o izmjeni dopunama zakona o privremenoj zabrani raspolaganja državnom imovinom u BiH. Oni smatraju da su i poljoprivredno zemljište i šume i šumsko zemljište vlasništvo države BiH. Tu nismo mogli ništa bez suda odraditi. Uspjeli smo do duše u Ljubuškom bivše poljoprivredno zemljište vinarije Ljubuški uknjižbu posjed na županiju. Sad smo podnijeli zahtjev za upis na županiju u grunt. Vidjet ćemo, još nije riješen taj zahtjev. Tu se radi o velikom posjedu, 138 hektara zemljišta. Posebno nas zabrinjavaju ovrhe. Radi se o 22 predmeta gdje su pravne i fizičke osobe pokrenule ovrhe protiv županiju temeljem rješenja iz stečajnog postupka koji je vođen protiv ljekarni. 22 predmeta, vrijednost je 2.095.684,63 kn. Mi smo uložili tu prigovore, žalbe, predmeti su na županijskom sudu, šta će biti ne znamo. Smatramo da je sud. Znači, to su potraživanja koja su utvrđena i priznata u stečajnom postupku bivšim djelatnicima ljekarni i dobavljačima ovih ljekarni. Kako će završiti, ne znamo. Mi smo pravo dobro smo izvijestili vladu o ovom problemu. Šta će dalje biti, ne znamo. I još su problemi što su još priznata potraživanja veća od ovog iznosa u stečajnom postupku. Šta mogu reći još oko ovih pristojbi? Problema imamo oko ovih naplate, što se tiče generalija, problem su inozemne pravne i fizičke osobe, kako njih ovršiti. Čak sudovi od nas traže da platimo troškove za provođenje ove. Ukupno smo 72.000 maraka u prošloj godini naplatili za ove pristojbe. Također smo inicirali izmjene zakona o ustanovama. Vlada je donijela uredbu izmjenama i dopunama uredbe o osnivanju javne ustanove Ceste županije. Propisala su da mi dogovaramo za do 2000 maraka solidarno za obveze cesta. Ovo je dobro što je izmijenjen ovaj zakon, jer zašto mi, nas je, evo, opeklo nas je na centru za vozila i ovaj ljekarnama. Znači, mi smo prije odgovarali neograničeno solidarno za sve obveze tih ustanova. Šta još reći? Nastojali smo korektno, profesionalno i zakonito odraditi svoje poslove, poduzimali smo sve radnje, nada ništa nismo propustili, neki rok ročište ili tako dalje. I sigurno i naš rad zavisi od kvaliteta rada ministarstava i tijela uprava. Ako oni dobro rade, i mi imamo manje posla i bolji će biti naše rezultate. Evo da, toliko sada vi slobodno zvolite, pitajte sve predmeta. Gospodina pravobranitelja. Pa evo, mislio sam još najviše ovo sam gledajući ovo špadu, ovo su znači tek tužbe. Spomenuli ste Rafu da je ova jedna od 110.000, znači dobilo pravobraniteljstvo, ima druga od 40.000. Ja se nadam da ćemo i to dobiti, ako smo pravo, jer sami ste se spomenuli ljekarne, i što ste nam još rekli, centar auto, znači ljudi koji vode to, ne vode brigu ili odgovorna osoba, na kraju to plati narod, županija, proračun, to svi mi zajedno plaćamo. Zato bi, evo, bit će mi drago ako je ovo dobijete,
sam bio u toku tada, sjedali su neki predstavnici sa mnom, pitali me ja, ne mogu ja tu ništa punovati, oni su tužili. Oni su me tada govorili da se favorizira njihova konkurencija i da će on to tužiti, da će vjerojatno dobiti. Ja, meni je bilo drago, ipak je to dobra cifra, evo nadam se, gospodine pravobranitelju, da će se dobiti i to. Nisam pravnik, nemam pojma o tomu ništa. Znam samo što su meni govorili, ne bi mi bilo drago da sad neko ko je donio takvu odluku, da po njima da se favorizira neka druga isto ta djelatnost nakladnik za škole, za knjige, a kao oni su izbačeni većinom, ne skroz, ne bi mi bilo drago da sad mi, narod, županije, proračun, plati tih 640.000 i šta je problem biti odgovornost, ja to gledam i na federalnoj razini državnoj, ministri nije bitno, pomoćnici, ministara, direktori, briga je nije njegov, plaće neko, puno se puta to dešava, plaće proračun. Nažalost, to je tako, privatnika to sigurno ne bilo tako brzo, bi taj direktor izgubio posao, šef. Ali dobro, ništa, evo drago će mi biti da to dobije županija, da ne bi bilo koji sa ovom ljekarnima i niko nije kriv, niko nije kriv, ajde, prošlo 20 godina, nije direktor, nisu nadzorni odbori. Vidite, zašto je služio ti nadzorni? Nikad nisam čuo da niko iz narodnog odbora nešto govara koja je neka javna ustava na federalnom, općinskom, gradskom, županijskom. Ja nikad nisam čuo da neko iz nadzornog odbora odgovara. A imaju dobre tamo primanja, možda što se sastanu godišnje dva puta. Hvala. Odgovarali su neki, jesu. Hvala, pozdravljam ovdje nadležnog pravobranitelja, gospodina Lončara. Vi ste ove godine nama podnijeli izvješće za razliku od prethodne dvije godine. Ovo izvješće koje je sigurno zadovoljava, siguran sam ovdje svakog zastupnika u županijskoj skupštini. Ja sam lani, kad ste vi ovdje iznosili vaše izvješće, imao velike primjedbe na vaše izvješće, na možda, možda ste se bili naljutili na njima, ali posle ste se razljutili kad ste uporedili izvješće za 2020 i 2019, sam vidjeli ste da ima dosta rečenica koje se ponavljaju, da ne treba nama izvješće radi izvješća, da ono nema na što više stranica, da bi izgledalo tako. Ovo je koncizno, jasno i izgledno izvješće. Ovo je što nas zanima. Vidite kolega, aha, zanima ga dug prema Alfi, prema ljekarnama, prema ovome, i to smo vidjeli svi. Ne znam što je to neka tajna, ako je to, evo, pa iz proračuna će se platiti, ne znam ja, ove neke presude iz ovih kraja odnosa koje su sjedili. Ne znam ako to ne mogu znati zastupnici županije zapadne Hercegovačke koji su izvedeni, to treba neko tamo znati, od toga moramo se krivati. I ovo izvješće pokazuje znači da može se to biti napredak u tome i ovako izvješće treba te to napraviti. Čestitam vam na ovom izvješću i ja ću vam imati jedno pitanje, sad kad ste rekli ovrhe za ljekare 2 miliona, prošli put ste spomenuli ovrhu za jedan predmet iz Posušja koji je bio na Ustavnom sudu, firme do Stara, ja ne znam, i tu je iznos od 2.250.000, pa s kamatama više, samo da vam kažete tu u kojoj je to u fazi. To i ja ću se malo referirati, gospodine Lončar, na vaš dopis zastupnicima skupštine koji su vi svi dobili. Gospodine ministre Mladene Bekiću, vi imate bogato iskustvo, imate utjecaj unutar HDZ-a, član ste predsjedništva, predsjedništva Narodnog sabora. Vama se obraća kao vladi gospodin pravobranitelj sa svojim suradnicima, zamjenicima, da im se povećaju plaće, jer se mi nisu plaće povećavali. Nikad. Oni su skupštinsko tijelo, predsjednik skupštine. Ja da se vidim dobro taj neki utjecaj, jer se zanemarila ovakvu bitnu instituciju, pravobraniteljstvo, pa da niko nije na to odgovorio, pošto nema ovdje ministra financija i nema ministra ovoga predsjednika vlade. Evo ja neću kaći ga ministra zdravstva, tu mi je mlađa kategorija, ali Mladene, tebe se iskustva. Tebe se iskustva da se to riješi, ne da oni sad pišu tamo, mislim, ono, oni su najveli fino kako je se kretalo to plaća, kad se odzelo 8% pa se dodalo 8%, a njima 5% i tako dalje, mislim, to su naravno, to nije u redu. Volim te presjeti, slušajte, gospodin Tajc, ti imaš okada da će to raditi. Ali vidite, iskoristite na to da se njima riješi ti policijni kako Bog ne to vidite. Hvala. Hvala. Ja ću imam jedno konkretno pitanje, tiče se ove slučaja javnog ustanovnog centra za socijalni rad Široki Brijeg. Evo da pojasnim, da sam vam dobro razumio, znači presuda je postala pravomoćna. Je. A možda samo pojasnim to što se tu traži. Hvala. Hvala, zastupniče Damjanović, evo. Pravobranitelj, izvolite. Ja ću povedati,
Što se tiče Alfa, znači ovaj predmet u prvom stupu smo dobili, nadamo se da će i ostati tako. To je naknada štete, znači bilo je u pitanju 672.684. Ne ulazimo mi u proceduru, mi smo na sudu, mi radimo svoj posao, kako je do toga došlo, ja. Vjerujem da ćemo dobiti ovaj predmet jer će prvostupanjski je znači u našoj korist. Što se tiče ovog MMINGA, to je stari predmet, znate, on je na ovrhu koji je krenuo ranije, glavnica je 1.250.000 maraka, tako nešto. Znači, to je, dugo je bio predmet, ja i prošle godine sam ja vama govorio, uglavnom protiv nas je tu, zbog greške suca da je takva je presuda, sudac koji je vodio ovrhu na našem općinskom sudu, da nije na vrijeme dostavio rješenje o ovrsi banci. Kobako firma iz Kuršija je raspolagala sredstvima sa svog računa i oštećen je ovaj minimum ostali. Tako da je to došlo, mi smo tu sve poduzeli što smo mogli i apelaciju smo pisali, uglavnom izgubili smo. Sad je to na obrci, sad kak se ovrši, ne znam. Znači nije više u našoj, no mi smo arhivirali taj predmet. Sad je to ministarstvo financija i banka, kako će se završiti, hoće li doći do neke nagodbe, hoće li se odreći oni kamata ili nečeg, ne znam. Kaže, to nije u našoj više ingerenciji. Što se tiče ovog Centra za socijalni rad, Široki Brijeg, to je, bila je tužba, jedna iz sud je okrenuo presudu, sasvim Vrhovni sud je tu okrenuo, znate, nekad i bude i pravomoćna pa se okrene presuda, i uglavnom mi smo oslobođeni tu, i ovaj, sad su oni tužili nas, Centar Široki Brijeg, izgubili su spor. Malo je to, kako bi rekao, radi se o primjeni prava. To je jedan slučaj u Širokom Brijegu, bilo imali smo mi tu ubojstvo jedno i Širokobriježani znaju tu i nastradao je konobar jedan iz Italije i duševna osoba je izvršila to. Znači, tu je, dugo je trajao spor i uglavnom sad je centar tu, jadni nastradao, mislim 50.000 maraka, oni su isplatili, a Vrhovni sud je ukinuo tu presudu kasnije. Tako da je to, ne znam ko je dobio, ko je izgubio, samo evo da razvijete onaj. Neka se dogodi to, znači da je Vrhovni sud ukinuo pravomoćnu presudu i presudio. Vrlo rijetko se to događa, ali u ovom slučaju se dogodi. Znači, duševni bolesnik je ubio konobara u jednom kafiću, sad je normalna obitelj, ova njegova je tražila naknadu štete i tako završi. Ima li još pitanja, ako ima? Bukmir, pa zemčeg šta da... Evo, da ne brzo završimo, imamo još jednu tečku dnevnog reda, ako bude gospodin Martinović, a on je to sve kom smijenio ministra, komisara stavio drugog i to nije posao u tri godine, tako da nećemo tu imati. Da, da se uvijek topski. Pohvalio, ja bih se vam pohvalio, ja kao lajk, ja uvijek, ali bel sam pripametan, ja vas sve pratim, od Ukrajine, ekonomije, američkog predsjednika, Hajduka, Dinama, znam da sam nekad i ovdje pripametan, inače sam tako, šta ću? Zahvaljujem gospodine pravobranitelju, na jasno, znam i lajci, ja nisam pravnik. Ovako izvješće mi treba, znači mi ovdje većina nas nismo pravnici, ne moramo biti pravnici, mislim. Jasno je konzistentno da možemo i lekcije razumijeti, to je to što je rekao kolega Zvonko, ja pohvaljujem. Izvješće je ovako, to treba raditi, svi treba raditi. Ovdje neke stavljanje, ponavljanje stručnih začkoljica da to ispane pametnije izvješće, ništa ne znači. Jednostavno, rečeno, to je to, to je to. Eto, hvala. Hvala vam, zastupnica Ivana Zemčić-Šaranja. Pozdravljam sve nazočno, da se ne ponavljam, prvo da ne oduzimam vrijeme. Slažem se, evo ja isto pozdravljam ovo izvješće i zahvaljujem i pohvalo, evo mislim, rad, iako nisam te struke, ali čini mi se da se dosta dobro pod navodnicima učite da odbranite ove sve iznose. Osobito, evo, ovdje gdje ste, znači, vi bili solidarni 100%, jel, gdje je pravobraniteljstvo, odnosno županija solidarna, onda vi morate odgovarati za nečije tuđe. E sad, je li to, da li se to mijenja, da li je pravna lica, odnosno da li sad to prelazi na fizička lica, kakva je sad trenutna situacija? Je li vi u ovim slučajevima odgovarate u potpunosti bez jednog fizičkog lica, znači vi kao pravno lice odgovarate? To je jedno pitanje, da li ste ne razumjeli.
A drugo pitanje, ovo što ste spomenuli visokog predstavnika, odnosno gospodina Kristijana Šmita, upratili smo evo da je donio odluku o prenosu, dakle, imovine sa kantona, županija na državu Bosne i Hercegovine. Ali država Bosne i Hercegovine uopće ima katastar i grunt i na što će upisati država tu imovinu, odnosno kako se županije mogu odbraniti od toga? Znači kako sad, šta sad to znači? Da li to znači da oni jednostavno mogu pripisati imovinu Ljuškom neku na državu? Mislim, kako se uopće županija od toga može odbraniti? I može li se kako odbraniti? Zahvaljujem. Hvala vam, zastupnice Trčak Šarovanja. Branitelj, izvolite. Znači, mi smo upravo inicirali izmjene ovog zakona i skupština je donijela izmjena zakona o ustanovama. Malo je on bio nesretan, tako da kažem. Županija je po tom starom zakonu odgovarala neograničeno solidarno za sve obveze ustanova. Znači, dom zdravlja, Široki Brijeg napravi manjak 2 milijuna maraka, županija odgovara za, razumijete, ili škola, ili ceste, ili prije evo, ljekarne što su bile. To je taj problem bio. Znači, vlada je tu reagirala kod cesta, treba i kod drugih, znači, ili statuta, i on je da mi odgovaramo do određenog iznosa. Mi možemo imati neodgovornog direktora tamo koji gubitak pravi i na kraju šta se događa. Tuži neko nas, tuži samo županiju, ne mora čak i tužiti tu pravnu osobu. Jer smo mi po zakonu odgovorni. Jer to je ta neograničena solidarna odgovornost. Nju treba ograničiti do nekog iznosa, sad kod cesta je 2000 manja. Ništa više, ceste naše sad mogu napraviti manjak, ne znam koliki, nema odgovornosti županije. To je ta odgovornost. Neće ga napraviti. Pa evo, vjerojatno i neće sad, malo bolje će paziti, sami svojom imovinom, svojim proračunom odgovaraju. Ne znam, jeste li zadovoljni ovi, jeste razumeli, mislim. Znači, to je ta neograničena solidarna odgovornost koju sud, znači oni sude temeljem zakona. Tako su možda i jedinice... Kad je mislila mjesta fizička lica, je vjerojatno mislila direktor, je li oni šta? Pa ništa, šta će, oni su, njih ima politička njihova odgovornost, kaznena i ta. Znači, što se tiče ove odgovornosti građanske, nekom treba te direktore, ne mogu oni tako razumjeti. Ono na veći pobjera, ako mi ih rećemo. To je 90%. Razumili ste ovo, šta sam vam htio reći. Kod ovog odluke visokog predstavnika, znači on je donio izmjene ovog zakona, jer mogu vam ja pročitati na šta se odnosi to. Evo kratko je samo, evo da razumijete svi nije, samo kratko. Znači on je propisao na šta se odnosi zabrana i šta je državna imovina. Nepokretna imovina koja pripada državi BiH na osnovu međunarodnog sporazuma o pitanjima sukcesije. Pod jedan, pod dva, nepokretna imovina na koje je pravo raspolaganje uprava imala bivša SRBiH do 31.12.1991. poljoprivredno zemljište koje državno imovino smatra Ustavni sud BiH u svojoj odluci broj 8/19, rijeke, šume, šumsko zemljište koje je Ustavni sud BiH u svojim odlukama u predmetima U 9/19 i U 4/21 utvrdio kao državno vlasništvo. E sad je tu problem. Što mi imamo, znači, na terenu naše županije imamo poljoprivrednog zemljišta, imamo šuma, šumskog zemljišta. Mi smo upravo to probali upisati na županiju, ali nismo uspjeli. Jer ranija je skupština donijela odluku 2018. ali sud je nije poštivao, tako mogu slobodno reći. Mi smo temeljem te odluke nastavili upisati, čak prije ovog sada, jer ovo je bila borba u zadnje 3-4 godine, ko će se prije upisati. Jer mi smo sastavni dio ove države. Šta je županija? Županija je mala država. Imamo i mi pravo, nije to sad prenos raspolaganja neke fizičke osobe, na neke pravne. Mi smo smatrali da mi imamo legitimno pravo to da upišemo, ali nažalost sud nas tu nije pratio i sad je tako stanje dok će biti ovo, ne znam šta. Ja pozdravljam ovo izvješće. Ja sam bila jedan inicijatora kad smo pričali o ovome da se detaljnije malo i ove godine je stvarno svaka čast. Ono što me sad zanima, to što ste sad rekli, koliki je iznos zemljišta koji potpada pod ovu, što će nam zapravo država BiH uzeti, odnosno meni to automatski znači da će nas legalno, da tako kažem, čim to ide na stranu države, znate kako to obično ide, uzmu vam, jel tako, resurse koje imate, šta je važnije od šuma, obradive zemlje,
rijeka, tom ide u tom smjeru. Molim vas samo informaciju koliko je to površine, okvirno ako znate, ako ne znate, nema veze. Hvala. Zahvaljujem zastupnica Dobić. Ne bi znao da sam znao da što ovo pita, mogo sam u šumskom gospodarskom društvu provjeriti, oni imaju točne podatke koliko je to hektara najviše posječe i širok ima šuma, a poljoprivredno zemljišta ljubuški. Evo znam ovo da smo evo uspjeli, ne znam koliko ljubuški još ima, vezano za vinariju 138 hektara. 1.380.000 kvadrata smo uspjeli upisati na poziv na županiji. Rijeke, evo sad, ajde, dobro, rijeke, tu je, ne bi znao sad površinu pravu, a što se tiče ovog vinarije, mi smatramo da sud može uknjižiti to na nas, zašto, iz kojih razloga. Jer ovo zemljište nije ušlo u privatizaciju, ono je znači bilo u posjedu, čak i u vlasništvu Kepofinarije. Kepofinarija je privatizirana možda 20.000 kvadrata, ostalo je sve izuzeto iz privatizacije. I mi smatramo temeljem zakona o izmjenama i dopunama zakona o početnoj bilanci 2006. godine koji navodi da sve ono što nije ušlo u privatizaciju, a pripadalo je tim firma, da je vlasništvo županije. E sad na potezu je naš sud, hoće li to priznati ili neće. Mi smo podnijeli za ljubuški zahtjev, čekamo pola godine, još nismo dobili rješenje, ni pozitivno ni negativno. To bilo značajno, sad ćemo imati zaboravio se jednu stvar, ali evo sad, pa neće nam... Bitno je da se obređuje i ja. Ja, dobro, no može općina davati koncesiju, to nije to bitno, bitno je da se radi. Većina je općina je dosta ovih vinarijama dao, u Ljubuškom to je dobro, pohvalno je to. Imaćemo slučaj u Grudac Ličarku, u Ljubuškom sada, neki dan je završen stečaj duhano produkt Grude, duhanska stanica u Grudan. Namireni su svi vjerovnici i ostalo je 92.300 maraka, i plus oko 5.000 kvadrata zemljišta. Radi se oko zgrade Jeroneta, ondje i one zgrade gdje su, to je u vlasništvu, ima preko 300.000 kvadrata u posjedu koji su upisani na županiju isto. Sad je naše da vidimo šta je s vlasništvom, jesu li obeštećene te fizičke osobe ili ne. Znači imat ćemo situaciju po Ljubuškom iz tog upisa, sad doćemo uspjeti, vidit ćemo. Zahvaljujem gospodine Ročane.